snega pješica. To se zove lungomare za šetnju. Da. Kako je lijepo, a? Evo, parkirat. Da. Malo pošetat tu. Ne, ne. Šta ne? Jednosmjerno je. Dobro, ajde. Piše, ne. Piše, ovdje je slobodno mjesto, ne piše. Tu, ovo? Ovdje mi je hlad, ali zabriže malo bez dobro mjesto. Malo su, da. Mislim. Ovo je barem blizu. Okej. Ovo je se neki cijet ovdje. Ništa. I plodove ima.